Postoji ta povijest 52-godišnja u ovoj da. sad fazi već. Kako sad vi bi objasnili prosječnom nekom građaninu, što je bitno? Zašto je bitno da ta jabuka ostane? Koja je? I opet, u isto vrijeme, ne bi li se jabuka mogla preseliti negdje drugdje pa u isto vrijeme kao zaštititi taj, ajdemo reći, muzejski neki svoj status kao nešto što je obilježavalo 52 godine Zagrebačku alternativnu scenu. Pa, ne, mislim, zašto je bitno? E, bitno je, to morate vidjeti gore kada uđu ljudi. Znači, mi zadnje dve godine nemamo ni redare. Tu se nije niko potukao 20 godina. Nemamo redare. Mi radimo do petu jutru noćni klub u centru Zagreba, najstariji. Nema security. Nama je došao nekakav frajer iz Londona i nije mogo vjerovati. Pa vi niste normalni. Kaj je ovo, veli? Pa kad sam mu rekao godište, pa mi nemamo to, veli. Nema ni New York, ni London. Samo ta informacija je dovoljna. Samo ta informacija. Znači, ti si mogo reći, dečki, ok, evo ovako, uh, Pazite, mi nismo nikad u povesti kluba tražili ni jedne kune od grada i države. Nikad. Ja i dan danas plaćam režije, mjesnoj sam upravi Tuškanac, to gradski opći uopće ne znaju. Nisam sam tražio da se to razdvoji. Uopće ne znaju. Oni ne znaju da im ja plaćam struju, vodu, čistoću. E, ti da si partner, ti dođeš i kažeš, ok, evo za 50. rođena, na primjer, ja častim uredit ćemo klub bit će muzej imat ćete zaposlenu osobu cijeli tjedan pet dana od osam do ne znam ne ne treba od osam muzej može od dvanaest ali hoću reći ne na sve turističke vodiče ćeš stavit i vozit ćeš ih busom do jabuke radit će neko na šanku i gradit će kao muzej i vikendom možete raditi petkom subotom kod klub. Mi ćemo sufinansirati, ne znam, muzej, vi se financirajte od ovoga. I to je to. Čist račun, duga ljubav. To bi napravio ja na, na njihovom mjestu. 52 godine. Znači, ti onda osiguravaš da taj klub može doživjeti 60, pa da neki iz Njorka ko dođe, kaže ljudi, ka je ovo u nekakvoj Hrvatskoj za koje nije nikad čuo. Je, je, a to je, a, sad, na stranu sad nostalgija meni je malo i teško gledat članke. Ja sam tu čagala 85-te, ovo ono, sve, dobro, drugčiji sam ja ti. Meni život nije stao kad, sam, kad je neko prestao izlaziti, jer ja izlazim svaki dan. Tako da drugčije funkcioniram, ali ta neka nostalgija samo zbog nostalgije je bez veze. Postoji, ne znam, realni problemi s programom grada, prosto je s programom kluba, Mjuzua, Mjuza i to, postoje realni problemi sa susjedima koji su sad već užasno moćni. Ti, ti tu ne možeš raditi veliki. Ja radim kao svaki koncert, kao svaki trip i dobim možda ni udar. Jel, pazite, to je 250 ljudi, na primjer, gdje taj čovjek realno može nešto čuti. Znate koliko tu treba snage i da, da sve napravim i, da završim noć bez dolaska policije. S jedne strane postoji to, ok, ja vidim na, na društvenim mrežama, svi su izuzetno aktivni na društvenim da. mrežama, ali onda se moraš u jednom trenutku zapitati, ok, di ste vi kao gosti? Jer ti imaš osjećaj, brate, da su sto tisuća ljudi svaki vikend. Je, ta... je, ali pazite, ali, uh, ima tu, tu je par bitnih stvari. Uh, uh, nikad se ja neću, ja se osobno nikad neću postaviti to pitanje, zato što uh, ljudi ulaze u neke godine i oni oni ne izlaze više. Druga stvar, ima tu i drugi subkultura koji nisu nominalno jabučari. Ima, ima svega. A najbitnije od, od svega toga što gradski oci ne kuže, na primjer, šta sam pričao o Facebook statusima. Gdje mi imamo, ne znam, 10-20 tisuća u par sati na obične fotke iz 10 zemalja što su suportirali jabuku. Od Švedske do, ne znam, Uh, oni imaju na svojoj službenoj stranici objave uh, koje imaju šest lajkova. Znači sendvičari više ne, ne vjeruju u tu gradsku vlast, sendvičari A kamoli uh, neko fan, a vidite koliko mi imamo fanova, to se može napraviti, ne možeš ti njih prevarit. Znači u ukupnosti svojoj jabuka u ove 52 godine ja mogu razgovarati 5 dana vi ja možemo razgovarati o programu kluba jel bio dobar nije bio dobar mi nikad nismo izdali ni te ljude, niti grad Zagreb.